Centralni gradski trg u Livnu i zahvala Zlatku Daliću, koji je prošlog septembra proglašen za počasnog građanina ovog BH grada. Zbog objašnjenoj promocije Livna u svijetu, Livnjaci o svom Livnjaku i dalje imaju samo riječi hvale. Sve najbolje od čovjeka koji je drugi u svijetu iz jednog malog mjesta, koji je napravio pravi rezultat. Svi smo uz njega i poštivamo ga kao čovjeka, kao trenera i jedan skroman čovjek koji je napravio veliki rezultat. Znate li ga možda iz grada? Znam, osobno ga znam. Osobno je u knjizi opisao put hrvatske reprezentacije do srebra na svjetskoj smotri u Rusiji. Njena promocija najavljivana je u velikom gradu, čije su ulice u oči tog događaja dodatno opustjele. I mladi i stari načečkali su se u tržnom centru. 12,5 eura za veću knjigu, mnogi nisu žalili taj novac. Pa dvije. Za koga dvije? Pa za prijatelja i mene. Ko će prije pročitati knjigu, vi ili sin? Prvo sin, najmlađi, imam trojicu. Dvojica treniraju u Troglavu, ovaj najmlađi i srednji. Tako da zaljubljeni su nogometa, ponosni smo što je Zlatko, naš Livnjak, to postigao, taj uspjeh. Ponosni su bili i organizatori promocije. Uz Dalićevo štivo, kupcima su dijeljene i lokalne delicije. Super, prezadovoljni. Uz knjigu idu i ovi livanjski darovi. Da, ide Podravka i mljekara Livno. Kada je ovako bilo u Livnu, očekivano pitanje bilo je hoće li sličnih promocija biti i u drugim gradovima u Bosni i Hercegovini. Dobra volja postoji, ali sportske obaveze koje čekaju Dalića sa reprezentacijom mogle bi se ispriječiti, odgovoreno nam je. Ovaj nekakav večerašnji događaj zapravo će biti nekakav indikator hoće li ili neće biti još dodatno promocija. U Hrvatskoj su održane već nekoliko njih, tako da evo, ja se nadam da ovo neće biti i posljednja. Na mnogima se pojavljivao trener svih trenera, Ćiro Blažević, i ovdje je izazvao najviše pažnje kod publike, nekadašnji hrvatski BH selektor. Srebro je rezultat igrača i knjiga je posveta njima. Na mišljanje trenutnog hrvatskog selektora, Ćiro je nudio kontra argumente. Najvažniji je izbornik. Nikad ne bi bili drugi da nije on imao sve što je bilo neophodno da dobije njihovo povjerenje, da stvori jedan obiteljski ambijent, da stvori ono ratničko, jedan za sve, svi za jednoga. To je Dalić stvorio. Tom trenerskom stvaranju poklonio se i Blaž Lišković. Još jedan bivši BH selektor zanimljivim smatra pročitati priču o hrvatskom putu do finala svjetskog prvenstva. Sa nizom detalja u čemu popularni Baka vidi priliku da nešto kopiraju i treneri u svim sportovima i državama. Zlatko je u ovoj knjizi predstavio sebe kao jedinku na koji kvalitetan i ispravan način je došao do uspjeha, što onome koji je pročita može sutra pomoći u njegovoj budućnosti i životu općenito. U životu Daliću niko neće moći uzeti ovaj uspjeh, reći će još jedan čovjek koji vuče korijene iz Livna, Davor Šuker. Zna da Hrvatska u ovom gradu i kraju ima armiju navijača i zna koliko bi voljeli vidjeti tu reprezentaciju. No svjestan je kako za gostovanje u Bosni i Hercegovini mora dobiti zeleno svjetlo iz Kancelarije Saveza u Sarajevu. Hvala svima na potpori, evo dali smo počast našem i dragom izborniku. Knjiga je fantastična i ovdje odaziv je prekrasan i baš zbog toga ćemo u 10. mjesecu igrati, normalno razgovarati sa gospodinom Begićem da imamo dozvolu na teritoriju Bosne i Hercegovine da odigramo ovdje utakmicu i to će biti, nadam se, u 10. mjesecu. Do tada Livnjaci će uživati u čitanju knjige Rusija naših snova. Zlatko Dalić odabrao je rodni grad za prvu promociju svoje knjige u Bosni i Hercegovini i štampano je dodatnih 1000 njezinih primjeraka. Sav prihod od prodaje po odluci hrvatskog selektora bit će doniran u humanitarne svrhe. Za udruženje Vatreno srce za pomoć djeci bio je to njegov uslov gdje će ići dobit koju ostvari od prodaje te jedinstvene knjige. Ponosni Livnjak, kako će kazati za sebe, i u euforiji dok je satima potpisivao knjigu ili se slikao sa navijačima, staloženo je govorio i za nas. Knjiga nije toliko bitna, nije bit knjiga, nego sve te emocije, to zajedništvo koje se opet javlja i ljudi nikad neće proći ovo što je bilo od Rusije. To me veseli, to me drago. Puno ljudi, jeste očekivali da se ovoliki odziv? Pa očekivao sam u Livno, ovo je moje Livno, moj grad, ponosni ljudi. Livno treba ovako nešto, jer nažalost Livno
ljudi odlaze iz Livna i ja sam baš zbog toga došao u Livno. Puno sam promocija odbio, ali sam Livno zaista došao s ponosom ovdje sa željom da koliko mogu pomognem da ipak ljudi vide da Livno ima potencijala i da mladi ljudi trebaju da ostaju tu. Jer sportsku euforiju koja još trese grad brzo će zamijeniti svakodnevni problemi. Sportski radnici tu svoje mjesto ustupaju drugima u društvu. Za sportski magazin iz Livna, Boris Gagić.